Više od 70 start-up timova uključilo se na drugi Zagreb Connect kako bi predstavili svoje poduzetničke ideje i inovacije. 15 najboljih je odabrano i bore se za vrijednu nagradu u iznosu od 125.000 kuna. Cilj konferencije je predstaviti mlade poduzetnike potencijalnim investitorima, ulagačkim institucijama i poslovnim anđelima. Startup zajednica je bitna zato što iz nje izlaze poduzeća, brzo rastuća poduzeća sa velikim potencijalom za nova radna mjesta i za ekonomski razvoj. Uz grad Zagreb i veleposlanstvo države Izrael u Hrvatskoj kao organizator sudjeluje Hrvatska agencija za malo gospodarstvo, inovacije i investicije HAMAG BICRO, koja unazad 2 godine niže poslovne uspjehe, posebno kada su u pitanju startup timovi i njihove poslovne odluke. Mijenjamo poduzetničko okruženje, pokušavamo to okruženje napraviti što je moguće povoljnije za poduzetnike, a pogotovo ja bih rekao dakle za poduzetnike početnike, odnosno start-up tvrtke. Zajedno u suradnji sa gradom Zagrebom razvili smo zaista niz mjera i danas je na neki način puno lakše doći do izvora financiranja za poduzetnike početnike nego što je to bilo prije nekoliko godina. Svi sudionici imat će priliku upoznati se s načinima poslovanja u Hrvatskoj, te naučiti kako pametno ulagati i izgraditi $1 milijun vrijednu tvrtku. Kolika je važnost poduzetništva za rast i razvoj hrvatskog gospodarstva i koja je uloga grada Zagreba, najbolje zna prvi čovjek metropole. Grad Zagreb predstavljamo i želimo predstaviti kao vodeću destinaciju, startup destinaciju u Europi. Korak tome je da našim mladim poduzetnicima u Hrvatskoj, Zagrebu je preko 35% poduzetnika ukupno i preko 35% gospodarskog potencijala. Da grad Zagreb prednjači i to činimo i sa ovom drugim Zagreb Connectom. Prošlogodišnja konferencija poručila je izniman uspjeh i udarila dobre temelje drugom po redu Zagreb Connectu, koji je idealna prilika za međusobnu suradnju i ostvarivanje poslovnih prilika.